Evo, poštovani, hvala vam što ste se odazvali na konferenciju za tisak u ime Kluba Hrvatskih suverenista. Imamo potrebu obavijestiti hrvatsku javnost o zabrinutosti za stanje vojne sigurnosti u Republici Hrvatskoj, jer u svjetlu ove najnovije prijetnje Rusije za sigurnost kako Europe, tako i globalno. Naime, kao što ste imali prilike čuti, predsjednik Rusije Vladimir Putin donio odluku o mobilizaciji 300.000 rezervista za već trajajući i užasan rat u Ukrajini. Međutim, on je tu najavio i ozbiljne prijetnje koje se svakako trebaju ozbiljno i shvatiti u pogledu narušavanja globalne sigurnosti, kako europske, tako i svjetske. Mi, Hrvatski suverenisti, već duže vrijeme upozoravamo, a osobito od ožujka i konkretno, hrvatsku vladu, da mora aktualizirati i zapravo poduzeti sve mjere kako bi stupanj kadrovske ekipiranosti i jedne mobilizacije novaka, upućivanje njih na služenje vojnog roka, aktualizirala i donijela tu odluku. Mi nemamo više što čekati. Naime, svaka daljnja odgađanja te odluke koja je zamrznuta, vojni rok je zamrznut na početku 2008. godine, kako vojni rok, tako i civilno služenje za one koji su izrazili prigovor savjesti, ali sada su takvi uvjeti u Europi da se jednostavno ta odluka mora staviti izvan snage i krenuti u jedan sustavan, smislen i efikasan način osposobljavanja naše mladeži za obranu vlasti života, života svoje obitelji i države Hrvatske. To je ustavna kategorija. Svaki građan Republike Hrvatske ima temeljno pravo braniti svoju domovinu, svoju državu i nitko nema pravo, ni jedna politika, ni jedna stranka staviti se iznad te temeljne obveze za obranu opstanka jedne nacije, tako i hrvatskog naroda. Smatramo da je sama činjenica da Europi ovog trenutka ima više od 17 država koje na bilo koji način obvezuju svoju mladost, svoje mlade naraštaje da se vojno osposobljavaju. Naprosto je nevjerojatno da Hrvatska u takvom okruženju u kojem je danas i kojem je bila proteklih godina u svjetlu ovog agresivnog rata u Ukrajini, u svjetlu kontinuiranih prijetnji od našeg istočnog susjeda u Srbiji i posebno u duhu svih narastajućih prijetnji, nije do sad poduzela ništa oko toga. Mi nemamo pitanje ne samo novačenja mladih naraštaja, mi nemamo uopće pitanja sustavne popune i skrbi o robnim zalihama. Mi nemamo strateške elemente za, ne daj Bože, nekakav agresivni napad na Hrvatsku, u kojem jesmo članica NATO pakta od 2009. ali nemojte se zavaravati, ni jedna država članica NATO pakta neće svoju pješadiju, svoje vojnike na onoj razini pješaštva slati da brani hrvatski narod. Hrvatski narod se mora sam braniti, a država Hrvatska ima tu odgovornost da učini sve da se ta obrana uspostavi i da ona bude odvraćajuća za potencijalne agresore. Naime, ovakvo stanje je motivirajuće za bilo koga, a preko noći se stanje može dodatno pogoršati, ali ono motivirajuće za bilo koga da postavi nekakve svoje ciljeve i da prema Hrvatskoj zapravo pokrene nekakvu specijalnu vojnu operaciju. Mi se moramo dobro pripremiti na svim razinama, vidimo da smo energetski potpuno nezaštićeni, mi smo naše strateške grane
koje su od bitnog značaja za obranu Hrvatske su potpuno devastirane. Nama je jedna korona kriza pokazala koliko smo zapravo bili nespremni. Čak nismo imali niti dovoljno o najobičnijih elemenata, da ne govorimo o alkoholu i tako dalje, su sve šećerane uništene. Potres je pokazao dodatno svu našu ranjivost, eto, proteklo je 2-3 godine u sanaciji tih šteta, dan danas se nismo pokrenuli praktično s mrtve točke, osim sa određenim zaključaka. Prema tome, Klub Hrvatskih suverenista potiče Vladu Republike Hrvatske, mi ćemo zahtijevati, već jesmo na Odboru za obranu pokrenuli to pitanje, donesen je zaključak da se ta stručna rasprava provede, ali još uvijek nije provedena. I očekujemo doista bezuvjetan i bez ikakvih odgoda raspravu o tome i zaključke da se naša hrvatska mladost osposobljava za zaštitu vlastitih života. Mi smo u ovih više od 18-17 godina izgubili, zapravo potpuno ispostavili izvan sustava vojne obuke više od 300.000 hrvatskih mladića i djevojaka. Mi smo u ovom periodu uveli dragovoljno služenje vojnog roka, ali to je popuna tek oko 9-10 tisuća ljudi u ovom periodu što se upožegi. To je premalo. I još gora stvar od svega toga je da postojeće zakonske ovlasti koje ima ministar obrane i glavni stožer uopće ne koriste, jer ta razvrstana, nerazvrstana pričuva u Republici Hrvatskoj se uopće ne na godišnjoj razini, na trogodišnjoj, na petogodišnjoj razini ne mobilizira, ne osposobljava, nikakve obuke se ne provode, a smatramo da je to od iznimne važnosti, jer ne daj Bože za nekakvu veliku ugrozu mi ćemo platiti visoku cijenu, a onda ćemo postavljati pitanje zašto. Prema tome učimo iz povijesti svoje, osim što ulažemo u avione, u artiljeriju, u ne znam što, mi moramo ulagati i u vojno osposobljavanje svojih mladića i djevojaka, jer to je jedini zalog za potpunu sigurnost. Kriminal, korupcija koja nas ugrožava je u svakom slučaju iznimno opasna i demotivirajuća, ali obrana domovine Hrvatske je temeljno, neponovljivo i neotuđivo pravo svakog građana Republike Hrvatske.